Jednom na godinu, upravo 4. studenoga na dan rođenja barda hrvatske književnosti Dragutina Tadijanovića, u Slavonskom Brodu slavi se njegovo stvaralaštvo, pjesništvo, književna i pisana riječ. Vrhunac proslave Tadijina rođendana je dodjela nagrade iz njegove zaklade. Ove godine zasluženo otišla je u ruke hrvatskom književniku i kritičaru Miroslavu Slavku Mađeru. Nakon drugih nagrada, ova mi dolazi sada u ovom trenutku kao povratak u djetinjstvo. A znate šta? Djetinjstvo je jedan izvor koji ne presušuje. Znate? Tako da s ovom nagradom ja se vraćam opet Tadijanoviću i opet smo zajedno. Tadijanovićevo i Mađerovo pjesništvo usporedio je i profesor Vinko Brešić. Naš laureat preko ovakove svoje riječi čuva povjerenje u život i njegov smisao, ovaj prostor i njegovo obilje. Zato je Mađerova lirika i konkretna i univerzalna i bliska i svevremena. Bit je da autor koji dobija nagradu, znači autor koji je laureat Tadijine nagrade, ima tradiciju iza sebe, tradiciju dugog i uspješnog rada i naravno velike rezultate u zadnjoj godini ili u zadnjih godinu dvije. Tadijin fond koji djeluje pri Zakladi Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti dodijelio je dvije stipendije, i to Mandici Nikšić iz Ličko-senjske i Andrej Divić iz Brodsko-posavske županije. Tradicionalno i ove godine u njegovom spomen domu predstavljen dio bogate ostavštine, ovoga puta s temom Bilo jednom u Rastuši. Kolegica Dajana Breznik je odabrala ovih 10 autora. Dakle, riječ je o autorima koji su za temu imali slavonski pejzaž, slavonsku ravnicu, pejzaž Rastušja oko Tadijine kuće. Predstavljen je i projekt obnove rodne kuće Dragutina Tadijanovića. Društvo Dragutina Tadijanovića, koje je osnovano u Rastušju, je kroz projekt revitalizacije rodne kuće Dragutina Tadijanovića uspjelo realizirati taj projekt na način da je kući vraćen izgled iz 1905. U povodu pjesnikova rođendana održan je i književni kolokvij u Franjevačkom samostanu, i to pod nazivom Dragutin Tadijanović i Dobriša Cesarić. Uz znanstveni doprinos i ocjenu pjesničkog rada jednog i drugog autora koji su ostavili neizbrisiv trag u povijesti hrvatske književnosti, nametnula se još jedna tema. U javnosti oko dva pjesnika kružile su priče o rivalstvu, u stvarnosti bila su to dva pjesnika i prijatelja. Prijatelji, ali svojega tipa. Naime, oni prijatelji koji se mogu i ne slagati u mnogim stvarima, koji mogu doći nekada i u neke nesporazume, ali koji isto to tako mogu te nesporazume prevladati i ostati prijatelji. Najveća vrijednost manifestacije koja slavi lik i djelo Dragutina Tadijanovića je njezin sada već 7-godišnji kontinuitet i uvijek nova mlada lica koja žele znati tko je bio Dragutin Tadijanović i zašto su njegove pjesme i danas slikovite, žive i inspirativne. Pa mislim da su njegove pjesme jako zanimljive i da red riječi nije književno umjetnički kao kod drugih pjesama, i to mi jako zanimljivo. Te sviđa mi se što nema rime, te su neke pjesme kao pripovjetke. Jako bi se svidjelo, ima dobro zanimljivih pjesama i to.